Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Mercedes E-klasu iz 2018. godine sa 103.000 km. Znači, auto pokreće 2.2 dizelski motor od oko 143 kW, odnosno 194 konjske snage. Uvezen je iz Njemačke. Trenutni vlasnik je drugi. Svi servisi su rađeni u ovlaštenom servisu. Samo je zadnji servis napravljen privatno u 5. mjesecu 2024. godine. Na autu su gume iz 2017. godine i kompletno je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone, što ćemo mi u praksi pokazati. Što se tiče opreme na prednjem dijelu imamo LED farove, parking senzore, vidljiva su neka mala sitna oštećenja na prednjem braniku, ali ništa strašno, ostalo je sve poprilično uredno. Također aluminijske felge, diskovi pločice su u odličnom stanju, tonirana stakla, krovni otvor. Na lijevoj strani vozila nema nikakvih oštećenja, sve je potpuno uredno. Što se tiče stražnjeg dijela, na stražnjem dijelu imamo parking senzore, kameru za parkiranje koja je unutra sad uvučena, isto sve bez oštećenja, u odličnom stanju, kao i na desnoj strani. Što se tiče same unutrašnjosti vozila, sve je jako očuvano, stražnja klupa je preklopna, imamo ovdje ovu zaštitu za tkaninu ispod, tkanina je u odličnom stanju, nigdje nema nikakvih oštećenja. Sjedala su miješana, znači koža i tkanina. Imamo također Isofix, naslon za ruku, ambientalna rasvjeta, crno nebo, isto također sve u odličnom stanju, jako čuvano i uredno. Električni podizači za sva četiri stakla, električno podešavanje retrovizora koji su također sklopivi, grijanje sjedala, premium zvučni sistem. Oba sjedala su podesiva po visini. Automatsko paljenje svjetla, ambientalna rasvjeta, kožni volan, tempomat, F1 shifteri, display, dvozonski automatski klima uređaj, automatski mjenjač naravno, naslon za ruku, evo, krovni otvor iznutra. Sve u odličnom stanju, jako čuvano. Toga, GPS navigacija. A, s obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati putem leasinga ili gotovinom u punom iznosu. Auto je poprilično atraktivan, ima jako dobru opremu, odličan je za neka veća putovanja, odličan je za neku veću obitelj, nije veliki potrošač, tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala vam na gledanju i lijep pozdrav!